Dobar dan učenicima prvog C razreda. Danas ću vam pokazati kako zaključiti knjigovodstveni konto i to na temelju primjera kojeg imate u vašim udžbenicima na strani 93. Već ranije smo u teoriji rekli da zaključivati konto zapravo znači utvrditi vrijednost svih nastalih knjiženih poslovnih promjena tijekom godine ili utvrditi stanje koje je nastalo nakon niza poslovnih promjena potkraj poslovne godine, odnosno prema potrebi. Ono što želim naglasiti je da se zaključivanje konta uvijek radi na kraju poslovne godine ili u trenutku prestanka rada, odnosno likvidacije tvrtke. Pa evo kako zaključiti stanje na T kontu, demonstrirat ću na primjeru kažem kojeg vi imate u udžbeniku na strani 93. Kao prvo, u ovom primjeru nama je taj zaključak konta već napravljen. To je ovaj iznos od 6.332 kune sa oznakom SO. Ova oznaka tog zaključnog salda može biti, na primjer, i ZS, zaključni saldo. Ja ću ga sada sakriti da objasnim kako se je do njega zapravo došlo. Kada radimo zaključak konta, prvo moramo zaključiti koja je strana konta u financijskom smislu vrijednosti veća, da li dugovna ili potražna. Zašto? Zato jer se zaključni saldo uvijek bilježi na stranu koja je manja, kao saldo izravnanja. Pa evo, možemo to i pokazati. Ako gledamo iznose koje imamo na ovom primjeru na dugovnoj strani, onda vidimo da imamo 5.000, 3.150 i 1.405, a da na potražnoj strani imamo 2.700 i 523. Znači, vidimo da je zapravo dugovna strana veća od potražne strane, što znači da će se zaključni saldo bilježiti na stranu koja je manja, odnosno na potražnu stranu. Zbrajamo dugovnu stranu i upisujemo da je to 9.555 kuna. Zbrajamo potražnu stranu da provjerimo koliki nam iznos zaključnog salda zapravo treba biti. Kada zbrojim ova dva iznosa, utvrdim da je to 3.223 kune. Dakle, da bih zaključila saldo, moram utvrditi razliku između ovog iznosa i svega što je knjiženo na potražnoj strani, što u našem slučaju iznosi upravo ovih 6.332 kune. Napišem, dakle, da je zbroj potražne strane 9.555 kuna. Nakon toga podcrtam, dakle, još jedanput i dugovnu i potražnu stranu, vidite ovu crtu koju zovemo takozvanom zaključnom crtom i nakon toga je konto zaključen. Evo, nadam se da nije preteško i da ste uspjeli razumjeti kako zaključiti knjigovodstveni konto, a sada ćemo to pokušati napraviti i na konkretnim zadacima za vježbu.